Sretan Uskrs, dobrodošli na redovnu tjednu predstavku gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika. Evo i zamjenik će nam se pridružiti svaki trenutak, a na početku riječ dajem zamjenici gradonačelnika grada Zagreba, to je Vidolica. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Vidite ovdje iz priloženog da imamo jednu glavnu temu, ali prije te glavne teme, s obzirom da je danas svjetski dan svjesnosti o autizmu, evo dozvolite 2-3 rečenice na tu temu. Upravo sam se vratila sa događaja koje je grad Zagreb, odnosno naše gradske ustanove, Centar za autizam i Centar Mladih Ribnjak, organizirao povodom ovog svjetskog dana svjesnosti o autizmu. To je trenutak u kojem se osvrćemo i na pitanja vidljivosti djece i odrasli s autizmom u hrvatskom društvu općenito, ali onda u Zagrebu i oko nas. I s druge strane, naravno, na pitanja vezano uz proširenje usluga i obuhvata svih vrsta usluga za djecu i za odrasle s autizmom, znači i socijalnih, i zdravstvenih, i odgojno-obrazovnih. Mi smo tim povodom danas i objavili kratko priopćenje koje pobrojava neke od najvažnijih investicija koje radimo ciljano vezano za djecu s autizmom. Ja ću vrlo, vrlo kratko ponoviti. Krajem prošle godine otvorili smo dvije nove lokacije u sklopu Zagrebačkog centra za neovisno življenje koje je namijenjeno djeci, socijalne usluge za djecu s autizmom. Naš Suvag će kroz nekoliko mjeseci otvoriti novu ambulantu za ranu intervenciju u Žitnjaku. Isto tako planiramo nove investicije u Silver koji nudi važne usluge za cijeli dijapazon socijalnih usluga za djecu s teškoćama, a i specifično za djecu sa autizmom. Četam sa svim vjernicima i ovim putem. Naša današnja glavna tema konferencije za medije je projekt Zagreb koji je prijavio VIO, znači gradska firma vodoopskrbe odvodnja. Ovdje je direktor Marko Blažević koji će odgovoriti onako čitima neke tehničke pitanja vezanih za ovaj projekt. Međutim, zašto je ovo bitna stvar? Ovo je bitna stvar prije svega zato što se radi o najvećem projektu u povijesti grada Zagreba. I ovo se isto tako radi o najvećem projektu koji je grad Zagreb ikad prijavio na EU sufinanciranje. Naime, ono što se, da vas malo podsjetim, kao što znate, desetljećima se nije ulagalo dovoljno novca u mrežu, vodnu mrežu grada Zagreba, zbog čega je u nekoliko desetljeća sve gore i gore stanje u smislu gubitaka vode koje imamo u cijevima, vodnim cijevima grada Zagreba, posebice u vodoopskrbi. I u tom smislu zapravo je grad Zagreb išao unazad, a ne unaprijed, kad govorimo o nekakvim EU standardima i gubicima vode u mreži koje su tamo prihvatljive. Sve ostalo je potrošeno na Sopcu Jelkovic, na različite neke tinske špekulacije, nešto i na Z, nešto i na ostatak holdinga, tada su Z bio u sklopu holdinga, međutim, samo nekoliko posto na vodnu mrežu i to je jedan od razloga zašto imamo isto tako i toliko pucanja cijevi, zašto imamo toliko gubitaka i zašto i dalje neki građani, doduše ne velik broj, ali i dalje neki građani u gradu Zagrebu nemaju pristup vodoopskrbnoj mreži ili još više njih mreži javne odvodnje, odnosno kanalizacije. Kao što sam rekao, mi ćemo sada zapravo ispraviti, ajmo reći, tu nepravdu koja je nanesena gradu Zagrebu, gdje je 300 milijuna eura emitirana obveznica koju mi sad moramo vratiti. Jer je taj novac potrošen na nešto drugo, ta obveznica je samo zanovljena, ali treba je vratiti. I time je Zagrebački holding i dan danas opterećen tom obveznicom koja je još emitirana 2007. godine i dva put je reemitirana. A to je da ćemo ispraviti tu nepravdu i uložiti taj iznos u vodnu mrežu u sljedećih 5 godina. Žičare, uglavnom pod zemlju, znači ono što se ne vidi, što političari uvijek vole, da se ono što gradite vidi, ovdje se neće vidjeti većina toga, ali je iznimno bitno da bi grad Zagreb funkcionirao kao normalan, modern, suvremen grad i iz ekološke perspektive i svake druge perspektive. Naime, ono što je recimo uvjet ovog poziva je 80% rješenosti građevinskih dozvola. Ovo je toliko veliki projekt da ima čak 27 građevinskih dozvola i mi smo uspjeli ishoditi 25 od 27 građevinskih dozvola, što je, kao što možete vidjeti, dosta više od 80% koliko je bio uvjet. Isto tako, uvjet je bio 80% rješenosti imovinsko-pravnih odnosa. U ovom projektu se radi o čak 1662 parcele zemljišta.
i mi smo uspjeli riješiti 99,82% imovinsko-pravnih odnosa. Znači gotovo, samo su nam tri čestice ostale od 1662 čestice koje ćemo isto tako ubrzo riješiti, a uvjet je bio 80% riješenosti.